Pa i nije, sudeći po vama, odnosno po tome koliko je vama u Zagrebu hladno, kod nas je nula. Eto, budite nam ljubomorni malo na nas. Dakle, Šibenik se probudio na nuli, bez vjetra, a i kiša nas je nakon dva dana pustila na miru. A danas ćemo se iz Krešimirovog grada malo kulturno uzdizati, a kulture nikad dosta. Dakle, od utorka popodne na prvom katu gradske knjižnice Juraj Šišgorić postavljena je izložba kolaža autora Željka Burguljana. Mistične kompozicije tematiziraju religiozne teme, a ili renesansno slikarstvo s kojim se Burguljan susreo tijekom svog boravka u pariškom Luvru. Kritičari za njegove kolaže kažu da djeluju ljekovito, a prevladavajući površnost i senzacionalizam i spajajući makar dva svijeta. A ona stara kaže da je potrebno spojiti ugodno s korisnim, a upravo to učinio je šibenski dizajner nakita Daniel Hrg, koji izrađuje nakit već 20-ak godina. No sve se više u posljednje vrijeme, kaže, okreće instalacijama, odnosno ne radi više nosivi nakit. Do sada je imao 3 samostalne izložbe, one šibenske, no odnedavno njegove instalacije vidjele su i Beč, a na izletu su bili i Danielovi atomi. Evo o čemu je riječ. Nakit Made by Danny prvi put preko granice u Bečkoj galeriji Merikon. Izložci nakitne strukture ručno izrađene i je tu i iza nakit, a iza atomskog napada jasna poruka. Svi smo sačinjeni od istih atoma i tu debata staje, znači sve različitosti padaju u vodu i moramo se nositi s tim da smo ipak sačinjeni od istih building blocks, kako ih ja zovem. A kritika piše, redukcija svega suvišnog i dodaci ukrasnog našli su kod Daniela utočište u prostoru znanstvene fantastike već drugu godinu. Inače, autor je deklarirani obožavatelj SF-a. Ja sam ih nazvao spy bugovi, kao, znači ono kako u biti svi žele i hoće sve znati, tako su nastali i oni. Krenuo je unovčiti Daniel svoj hobi prije 12 godina. Bilo je ili poduzetništvo ili kiseljenje na burzi. Početni mu je kapital bio kreativnost, zbog čega je damama i zapeo za oko. Mislim da njegov nakit govori sam o sebi i o njemu, kakav je on umjetnik i što njegove vrijedne ručice na jedan poseban način znaju izraditi. Niže šibenski dizajner kolekciju za kolekcijom, u svakoj najviše 10 komada, začinjenih egzotičnim kombinacijama materijala. Guma sa žicom, ali u biti komad jadranskog koralja, imate fosile, bisere, ne znam, minerale i tako dalje. Tako da radim fuzijum inače materijala koje se inače ne koriste zajedno. A prodaj preko mreže, rekao je Daniel, jasno ne. Internet smatram hladnim prostorom gdje se ne može doživjeti nakit, pogotovo nakit je kao skulptura, znači radi se u biti o nakitu koji je trodimenzionalan, koji izlazi iz domene i morate ga probati da bi ga uopće osjetili kako to izgleda. Svoj kreativni pogon smjestio je Deni u staroj gradskoj jezgri, koju s rijetkim istomišljenicima održava na životu 10. godinu. Eto, bilo je to sve za ovo jutro iz Šibenika. Svima nama u 2016. želimo puno ovakvih izleta, poput ovih na kojem je bio Atom.